Na ceremoniji u Zenici dodijeljena su grant sredstva za 50 malih i srednjih poduzeća i 20 općina i gradova u Bosni i Hercegovini. Ukupno 3 milijuna eura dodijeljeno je projektima čija će implementacija u idućih 8 do 12 mjeseci doprinijeti jačanju konkurentnosti sektora u kojima posluju, te pomoći oporavak nakon poplava kao i ukupni ekonomski i društveni razvoj zemlje. Projekt predstavlja dio EU ProLocal programa koji financiraju Evropska unija sa 9 i vlada Njemačke sa 4 milijuna eura. Njemačka je sa ovim programom počela još 2013. godine. S obzirom na naš uspjeh, udružili smo snage sa Evropskom unijom, tako da smo sa 10 gradova i opština proširili na 20 kako bismo otvorili više radnih mjesta, unaprijedili poslovnu klimu, a također i kako bismo zaradili više novca. Njegov osnovni cilj je unapređenje konkurentnosti ovih malih i srednjih preduzeća kako bi povećali plasman svojih proizvoda na domaće tržište, a naravno i povećali izvoz na tržište prvenstveno Europske unije. Izabrani su sektori koji su zapravo, koji imaju najviše razvojnih šansi kad je riječ o bosansko-hercegovačkoj ekonomiji, bosansko-hercegovačkom gospodarstvu, riječ je o metaloprerađivačkoj i drvnoj industriji, kao i poljoprivredi i turizmu. Ovo bi u stvari trebalo da bude inicijalna kapisla koja bi pomogla i drugim kompanijama koja su na putu finalizacije svojih proizvoda.